Marulja je višegodišnja biljka visine 30 do 60 cm, šuplje stabljike prekrivene sitnim bijelim dlačicama. Bijelo-srebrno sitno maljavi listovi rastu nasuprotno i ovalnog su oblika nepravilno nazubljenog ruba. Lice lista je nepravilne površine, u pravilu bez dlačica i zbog toga tamnije od naličja. Listovi su ljutog i gorkog okusa. Ima bijele cvjetiće bez peteljke, koji grupirani oko stabljike rastu iz pazušaca listova i tvore male guste vjenčiće. Bere se nadzemna stabljika u razdoblju cvjetanja. Ne bere se sasvim do zemlje jer je pri dnu odrvenjeli dio koji kvari kvalitetu droge. Suši se u tankim slojima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Maslačak je jedna od najpoznatijih biljaka naših travnjaka. Višegodišnja niska biljka izduženih i višestruko usječenih listova koji tvore prizemnu rozetu. Cijela biljka sadrži neotrovan mliječni sok gorkog okusa. Cvjetovi su žute glavice koje stoje na šupljim stabljikama. Cvate od ranog proljeća do kasne jeseni, a često ga se može naći i kroz cijelu godinu. Bere se cvijet, list i korijen. Cvijet se bere bez drške, list dok je mlad prije cvjetanja. Cvijet i list sušimo u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. List i korijen mogu se koristiti i svježi. Korijen se bere u proljeće i u jesen. Matičnjak je višegodišnja 60 cm visoka grmolika biljka uspravnih četverobridnih razgranatih stabljika. Listovi su svjetlo-zeleni, široko jajalik i nasuprotni, a na rubovima pilasto nazubljeni. Stoje na kratkim drškama i pomalo sliče koprivi. Iz stabljika i listovi obrasli su malim dlačicama. U pazuhu gornjih listova razvijaju se svjetlo-ljubičasti ili bijeli cvjetovi. Cvjeta od lipnja do rujna. Ima izuzetno ugodan miris na limun. Koriste se listovi. Skupljaju se neposredno prije cvatnje i to tako da se nadzemna stabljika reže i naknadno se uklanjaju listovi stabljika. Suši se u tankim slojevima u hladu na suhom i prozračnom mjestu. Listovi su plosnati, kopljasti, sjajni i izbijaju iz duguljaste 2 do 4 cm duge lukovice već krajem zime i u rano proljeće. Stoje na pola cm do 2 cm dugoj peteljci. Cvjetna stabljika raste uspravno do 30 cm, a na sebi nosi bijeli okruglasti cvat. Cvjeta od svibnja do lipnja. Cijela biljka ima karakterističan miris na češnjak. Mladi listovi beru se prije cvjetanja, od ožujka do svibnja, a lukovice u kasno ljeto i jesen. Kod sušenja listovi gube na vrijednosti, pa se preporuča raditi tinkture, macerate ili koristiti svježe. Mravinac je višegodišnja biljka uspravne, četverobridne, često crvenkaste stabljike jajalikih kopljastih listova, najčešće visoka 50 do 80 cm. Cvate od lipnja do kolovoza ružičasto crvenim cvatovima na vrhu stabljika. Cijela biljka jako je aromatična i ima ugodan miris. Bere se gornja polovica biljke u cvatu. Suši se u hladu na suhom i prozračnom mjestu, najčešće u manjim strustima. Od 3 do 4 kg svježe biljke dobijemo 1 kg suhe.